Dobro jutro, balkonski dnevnici. Danas je mjesec ušao u Škorpiona, radi opoziciju sa Jupiterom i sutra ćemo imati mladi mjesec u Škorpionu i u opoziciji sa Uranom. Ovo je dosta intenzivnih par dana, tako da ako ste malo nervozniji ili su ljudi oko vas malo nervozniji, to samo znači da se diže u nama nešto što unutra čuči, mi se nismo time bavili. Da hoće biti dosta onako eksplozivno, ko je ekspres lonac. Sa Škorpionom trebamo biti svjesni da uvijek postoji ono rješenje koje će dići stvari iz mrtvih. Ali stvar je u tome da mi prvo ne ispalimo na živce, da to ne ode preko svake mjere i ono ne, i sa onom mišlju ja to ne mogu kontrolirati. Mogu, ja samo još možda nisam našla način. Znači, kad se nađemo u situaciji, sad ovo propada, ovo ne ide nikud, ostati mirni, svi mi imamo negdje Škorpiona u karti. Da li je to Mars, da li je to Pluton, da li je to Vladar, negdje je neki sekstil, negdje je neka pozicija. Nije bitno, pojavit će se osoba ili situacija koja će samo uskrsnuti cijelu stvar. Lakše je kad znamo i ostanemo mirni da vjerujemo u to. To je sa Škorpionom je uvijek vječno povjerenje u pitanju. I na testu. Budite si dobri. Ćao.